pitanja. Jedna komentarna izjave predsjednika Milanovića juče i o Ukrajini i o Kosovu. Čuli se pretpostavljam što je rekao, da zapravo rat treba završiti tako da se Ukrajini ne naoružava dodatno i usporedio je da je Hrvatska skupa s Europskom unijom anektirala Kosovo. Znači, ako može komentar na to. Druga stvar je ova afera koja je zašla na tribunalu vezana za glasnogovornika vlade Marka Milića, ne znam jeste li čuli ili ste pročitali taj tekst, dakle, iz SMS-ova koje je razmjenjivao sa osumnjičenim šefom Hrvatskih šuma, dalo bi se naslutiti da je urgirao za zapošljavanje nekih ljudi bez natječaja i Hrvatskih šuma. Okay. Evo, krenimo onda od ovog međunarodnog aspekta. Mislim da smo mi kao socijaldemokrati tu bili jasni, a ja možda u njima još jasniji. Ukrajina se bori za slobodu i treba joj pomoći. Kosovo je neovisna država i to je realnost koju treba prihvatiti i Beograd, a čini se i Pantovčak. I tu priča staje. Što se tiče korupcije, ja ću reći samo nekoliko riječi onda Davora, ako želi dopuniti. Dakle, žalosno, mislim, mi govorimo cijelo vrijeme da korupcijski krakovi sežu do samog vrha vlasti. I kome to još nije jasno, mislim da je to jasno i vrapcima na grani. Međutim, ono što je problem općenito u našem društvu je to što se korupcija ne doživljava kao nešto vanredno i nešto loše, nešto što treba odmah sankcionirati. Nažalost, norme i vrijednosti našeg društva su poremećene. I zapravo reakcija građana vam je, ako netko na položaju nije nekome pogodovao, da je budala, a ne da je časno i dobro radio svoj posao. Dok ne promijenimo tu paradigmu, dok ne promijenimo takav način razmišljanja, će HDZ biti vjerovatno na vlasti. I zbog toga je jedno od poslanja nas kao socijaldemokrata upravo mijenjati ovakve društvene vrijednosti. Evo, Davor, ako da, pa vrlo kratko, osvrnut ću se na ovaj zadnji dio, mislim, Marko Milić, MM ili kako god, svima je jasno da je AP Andrej Plenković, no nažalost u Hrvatskoj je korupcija sistemska, a za velik dio ljudi i normalna pojava. I to je ono što je strašno i porazno. Sjećam se prošle vlade, kada sam osobno predvodio borbu protiv tadašnjeg vladinog establishmenta, sjećam se 14 smijenjenih ministra zbog sumnje u korupciju, i isto tako to nije naštetilo, nažalost, HDZ-u na izborima. Prema tome, kad je u pitanju podrška korupciji, odnosno, usudit ću se reći, otupljivanje građana na korupciju, to je u Hrvatskoj postalo nešto što je, nažalost, sasvim normalno. 96% ljudi u Hrvatskoj, po podacima Transparency Internationala, ne bi prijavilo korupciju. O čemu mi dalje pričamo? Mi ćemo i dalje upozoravati na korupciju, boriti se protiv korupcije, zato jer je korupcija najveća rak rana našeg društva, jer milijarde idu u privatne džepove umjesto u povećanje plaća i mirovina svima. I to je ono što je poanta. I mnogi zbog toga su izgubili budućnost, izgubili su mirne dane u mirovini naši umirovljenici, mladi su izgubili perspektivu jer su prisiljeni odlaziti van i to je nešto što nažalost jede hrvatsko tkivo. I sad ako me pitate vezano baš za i ovu zadnju i ove korupcijske afere, korupcija je zaštitni potpis HDZ-a. A je li zbog toga više ljudi izašlo na izbore? Nije. Je li zbog toga su ljudi smijenili HDZ na izborima? Nisu. Nažalost, hrvatski narod je nekako na tu korupciju otupio, prihvatio je kao normalnu i to je ono što je poražavajuće. I zato mi uopće, to je ono što sad želim jasno ponoviti, naša politika je politika artikuliranja rješenja za bolji život ljudi. S tim se želimo baviti, nećemo se baviti nekakvim temama na koje jednostavno ne možemo utjecati, kao na primjer na ovu, a što se vas tiče i vašeg pitanja vezano za komentar na aktualnog predsjednika Milanovića, vjerujem da ćete naći i druge političare koji će biti itekako spremni komentirati vaše izjave predsjednika Milanovića danas. Tako da, evo, s tim bih zaključio. Imate li još neko pitanje?